Oko mene ljudi razgovaraju. Ne želeći slušam razgovore. Svi su manje više u istom filmu. Zabrinutost preovladava. Sadržaj izrečenog otkriva i osjećaje koje dijele. Strepnja, mučnina, ljutnja, iznevjerenost, zaprepaštenje, razočaranost, pa kajanje. A opet na kraju nada, u bolje koliko sutra. Nada pa samouvjerenost, mogućnost u bolju procjenu, odluku koja neće zazirati od ljudskih slabosti i bojazni, odluka koja neće biti ziceraška i neće biti vođena strahom, hrabra i neprikosnovena. Nikad više na Manchester United. Već drugi put u 7 dana igram fiks i padam zbog njih. Onda kontam, zašto izborna mjesta umjesto u škole ne bi smjestili u kladionice? Pa kraj svake škole u kojoj glasamo u krugu od 100 metara ima makar jedna. Glasačko tijelo znalo bi tada sve političke platforme svih kandidata. Znali bi statistiku ispunjenih obećanja i razvojnih projekata do u detalje sporazum sa MMF-om. Zašto ne bi stavili kvote, koeficijente i kladioničarske sisteme na postizborne koalicije? Smije li se neko kladiti da bi izlaznost tada bila preko 80%?